Predsjednica Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović na 3 dana je izmjestila svoj ured u Sisačko-moslavačku županiju. Drugi dan predsjednica je započela obilaskom osnovne škole Zorka Sever u Popovači, gdje je u nastavku projekta Hrvatska čita zajedno s djecom čitala ulomke iz knjige Božićna bajka. A djeca su imala priliku i predsjednici postaviti nekoliko pitanja. Jeste li vi, kad ste bili mali ovako kao mi, jeste li razmišljali da ćete postati predsjednica? Pa nisam o tome mogla niti sanjati tada. Živjela sam u jednoj drugoj državi i zapravo sam htjela raditi u diplomaciji. Gradonačelnik Popovače izrazio je veliko zadovoljstvo što je predsjednica Republike Hrvatske u svom trodnevnom posjetu Sisačko-moslavačkoj županiji izdvojila vremena i za građane Popovače. Je da smo najmlađi grad u Republici Hrvatskoj, ali nismo i najmanji i na neki način kroz povijest se ovo područje od općine razvilo u grad i danas ćemo evo iskoristiti priliku da vas upoznamo sa nekoliko pojedinosti i detalja ovog našeg kraja, a isto tako da vam kažemo neke probleme koji se nas tište. Nakon Popovače predsjednica je u Kutini održala radni sastanak s čelnicima toga grada, a zatim posjetila i Petrokemiju. Gradonačelnik Kutine prezentirao je predsjednici gospodarski potencijal grada, a na sastanku se razgovaralo i o značaju Kutine u Sisačko-moslavačkoj županiji te o planovima za budućnost. Prezentirali smo je prilike kako popunjavamo našu poduzetničku zonu 1 i 2. Jasno da smo istaknuli da dolaze neke nove firme i kompanije u Kutinu i otvaraju svoju djelatnost, ali ono na što smo stavili naglasak je otvaranje, odnosno početak naših aktivnosti na dovođenju investitora u industrijsko-logističku zonu, znači na početku Kutine. To je jedan ogroman projekat koji nadilazi možda i mogućnosti grada Kutine, a i same županije, i jasno da netko sa državne razine isto treba biti upoznat s tim projektom. Nakon polaganja cvijeća na spomenik poginulim hrvatskim braniteljima Petrokemije, održan je radni sastanak s predstavnicima te tvrtke. Članovima Petrokemijine uprave izrazila je zadovoljstvo što je tvornica okončala postupak dokapitalizacije, dodavši kako očekuje razdoblje modernizacije. Petrokemija je iznimno bitna kao proizvođač mineralnih gnojiva ovdje u Kutini, pogotovo ogromna većina gospodarstva zapravo temelji se na radu Petrokemije. Oko 1553, čini mi se, djelatnika je zaposleno iz Kutine, iz ove županije, a ona je naravno bitna i za cijelo hrvatsko gospodarstvo. Predsjednica je još jednom istaknula kako je svaki kuta Hrvatske važan i kako je bitno upoznati svaki dio države, ljepote, ali i probleme, te da iz tih razloga premješta svoj ured pod županijama. Dodala je kako je ugodno iznenađena brojem projekata u Sisačko-moslavačkoj županiji koji su joj predstavljeni. Prije nešto više od 10 godina proračun grada Čazme iznosio je tek 5 milijuna kuna. Nije se tada moglo računati na gotovo nikakve razvojne projekte, no s godinama se financijska situacija drastično promijenila. Tako je za 2018. godinu planiran proračun od 65 milijuna kuna, no izvršenje je tek 33 milijuna kuna. Financiranje nekih projekata će se naime prebaciti s ove na iduću godinu, pa će tako proračun grada Čazme u 2019. godini iznositi rekordnih 75 milijuna kuna. Puno je projekata evo u provedbi, krenuli smo u dosta radova koji će doći na naplatu sljedeće godine. Evo, možemo biti zadovoljni sa punjenjem proračuna jer smo mogli ove godine napraviti određene stvari koje ranije nismo mogli, poput evo, nabavke udžbenika za sve naše osnovnoškolce, dakle kompletne udžbenike sa radnim bilježnicama i sve. Da imamo, povećavamo rodiljne naknade za sljedeću godinu. Problem s financiranjem projekata nije mala stvar, poručuje gradonačelnik Pirak. Ili ćemo biti toliko solventni da to sve možemo isplatiti. Jedan dio novca dobijete, drugi morate čekati. Ili, no evo, i ono što nas ohrabruje je da imamo nekoliko projekata koji se financiraju u 100%-tnom iznosu. Za Čazma Naturu kao naš najveći evo, projekt prirodne baštine, izgradnja i sve vezano uz to kreće na proljeće sljedeće godine. I tu smo dobili i od države onaj dio novca koji nam treba za vlastito učešće. Ove godine povećanju proračuna kumovao i porez na dohodak. Omogućen nam je sada kroz ovaj prošli
zahvat na financiranju lokalne uprave, da imamo značajnije prihode. To se vidi na našim proračunima, ali ne na proračunima. Vidi se na životu u našim sredinama. Tako je i Čazma dobila nekih 9 milijuna kuna više u odnosu na prošlu godinu što se tiče ovog poreza, pa možemo nešto konkretno i vratiti građanima. To je svrha, to je cilj. Stanovnici Čazme zaista mogu biti zadovoljni učinjenim u ovoj godini, posebice kada se zbroje svi projekti vezani uz poboljšanje komunalne i prometne infrastrukture te razvoj obrazovanja. Pomorski fakultet u Splitu svečano je obilježio 59. obljetnicu, puštanjem u rad lanterne svjetlo kampusa, kao i dodjelom nagrada fakulteta zaslužnim studentima i partnerima. Dan fakulteta obilježava se 6. prosinca, na sam dan svog zaštitnika Svetog Nikole. Dekan je poručio kako su pomorci pravi hrvatski brend, a poruka lanterne je simbolična. Dakle, lanterna je ova simbolika kampusu svim tim dakle, ljudima koji su otišli od svojih kuća, svim našim bivšim studentima, pomorcima, svim ljudima koji su morali otići iz domovine u potrazi trbuhom za kruhom, da se sigurno vrate svojim kućama. Budući da bijela boja inače dakle, simbolizira u pomorskom prometu, orijentir, siguran smjer, siguran kurs, lučko svjetlo, dakle sigurnu luku, dakle simbol je to tim ljudima i orijentir da se sigurno vrate kući. Nastavne baze i tekako doprinose razvoju studenata kako bi po završetku fakultetskog obrazovanja bili odmah spremni za tržište rada, koje je u jednu ruku i kako sam dekan kaže, kruh sa 7 kora. Pomorski kruh je inače kruh sa 7 kora, dakle pomorac koji odlazi sa fakulteta, koji odlazi na brod je prepušten samome sebi. Dakle, mora se sam čuvati, mora se sam snaći za posao, on ne ide za zavod za zapošljavanje, čeka da mu neko ponudi posao, on se bori sam za sebe. I kao takav, dakle, postiže svoju nezavisnost, dakle, uvijek je nezavisan od svih i nauči se boriti kroz život, nalazi uvijek sve bolje i bolje atraktivnije poslove. Među nagrađenim studentima razgovarali smo i sa studenticama koje su dobile nagradu fakulteta za izvrsnost. Stoga nas je zanimalo kako su se djevojke odlučile za pomorstvo, koje u javnosti slovi za takozvano tipično muško zanimanje. Zapravo slučajno, kad smo upisivali fakultete, meni je ovo bila zadnji na listi. Ono bilo je odaberite 10 fakulteta, ja sam prvo stavila pravo, upala sam na pravo i nije me više ništa zanimalo. Ali onda sam najde da popunim tih 10 fakulteta, stavila ovo za broj 10 i onda sam eto tako provela jedno cijelo lito na vikendici i onda sam vidjela da ipak ovo i nisam falila. Puno drugih zanimanja koje žene mogu raditi, naravno ići na brod, ali izuzev toga možemo puno toga obavljati u ovoj branši. Utjecaj je svakako imala i obiteljska tradicija, otkrila nam je to studentica Tina. Više me zanima ovo, dam reći pomorski turizam i sve, nego općenito turizam ili ekonomija i tako. I imala sam isto doticaja, radila sam u marini na Šolti. Sviđa mi se nekako to sve vezano uz pomorstvo. Otac je pomorac. Vozila Zavoda za hitnu medicinu Krapinsko-zagorske županije su u prosjeku stara 3 godine. Da se održi taj prosjek, nabavljeno je novo, potpuno opremljeno vozilo za ispostavu u Zaboku. To vozilo nam služi za hitne medicinske intervencije, poglavito područja Zabok, kojim gravitira oko 33.000 stanovnika. Evo, ove godine u prvih 11 mjeseci kroz našu ispostavu u Zaboku obrađeno je 4.500 pacijenata, od toga 1.800 na terenu, ostalo su pacijenti obrađeni u našem prostoru za reanimaciju. Rezultati koje postiže Zavod za hitnu medicinu Krapinsko-zagorske županije su u samom vrhu svih takvih zavoda u Hrvatskoj. Zavod za hitnu medicinu Krapinsko-zagorske županije iz godine u godinu bilježi sve bolje rezultate. Taj zavod, osim što ima vrijedne djelatnike, zaista puno se skrbi za ispravnu opremu, za standarde koji se moraju poštivati u hitnoj medicini i to su toliko vrijedni rezultati koje oni postižu, a mi ih pratimo, da zapravo mogu reći da je Krapinsko-zagorski zavod već sada jedan od centara izvrsnosti hitne medicine u Republici Hrvatskoj. Ispostava u Zaboku ima jedan nedostatak, a to je malo otežan pristup vozilima hitne. Zbog toga, ali i nekih drugih razloga, je pokrenut postupak rekonstrukcije raskršća. Osnovno pitanje zbog čega smo pokrenuli postupak za rekonstrukciju samog raskršća kod Zavoda za hitnu medicinu je jedan drugi povod, a to su autobusi koji dovoze i odvoze djecu u školu, odnosno iz škole,
koji su nažalost sve dulji, neproporcionalni onim uvjetima koji vladaju na raskršću. U međuvremenu su se okolnosti promijenile, stekli su se uvjeti za vođenje računa i o tome da je potreba za izlaskom i ulaskom vozila hitne medicine također nužno riješiti. Krapinsko-zagorska županija izdvaja dodatna sredstva u iznosu od 2,5 milijuna kuna. Traženo od Ministarstva zdravstva da se taj trošak prebaci na Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje. Smatram da je totalno besmisleno da nekoliko županija u Hrvatskoj plaća 10 milijuna kuna na godišnjoj razini, od toga naša županija 2,5 milijuna kuna. Ja smatram da bi to trebali biti sastavni dio osnovne mreže, a mi ćemo tih 2,5 milijuna kuna ostaviti u zdravstvenom sustavu. Ta sredstva se mogu utrošiti za poboljšanje ostalih usluga zdravstvene zaštite u Krapinsko-zagorskoj županiji. Evo, mene u vašem gradu Splitu željno sam čekao da dođem među vas ovdje. Pogledajte ovu krasnu djecu iza mene. Radi njih sam došao. Danas je Sveti Nikola, a ja sam došao da pomognem Svetom Nikoli malo. Kako ćete mu pomoći? Pomoći ćemo dijeleći darove, družeći se sa djecom, malo ćemo zapjevati, zaplesat, zaigrat ćemo, slikavat ćemo se malo. Jel vama došao Sveti Nikola? Da, da. I šta vam je donio? Slatkiše. Super, super. Sveti Nikola, ali bio kod vas? Je, bio. Pričaj šta si dobila. Šta si dobila? Nikoli. A će doći Dida Mraz? Što ti misliš o ovom ovdje djedici kraj tebe? Pa da je dobar. Ohoho, nego šta nego sam dobar? Jesi mu napisala pismo? Ne još. A znaš šta želiš? Da. Jel ti draži Sveti Nikola ili Dida Mraz? Dida Mraz. O, evo poljubit ću je. Veselje, pjesma, slatkiši i Sveti Nikola. Odličan početak adventa u Splitu. Uz mažoretkinje, plesne klubove i male folkloraše, Sveti Nikola je nakon duge plovidbe uplovio i u splitsku luku. Splitski božićni sajam ili po domaći kućice i ove su godine spremne za slavlje. Advent je nažalost počeo kišom, no i ugostitelji i posjetitelji nadaju se da pravo ludilo tek počinje. Je, malo je možda i vrijeme bilo loše, tek smo počeli, ali evo, koncert je večeras, nadam se da će biti odmah bolji odaziv i da će proći sve. Šta Splićani najviše traže? A najviše traže kuvano vino, kobasice, rakija, pivo, uvijek isto adventski ovi meni i to je to. Super je, stvarno je. Nije sad neka velika razlika u odnosu na druge godine, ali ono, tek je početak, ali dobro je. Po mnogima je sajam na rivi mogao biti i bolji, ako ništa drugačiji. Pa eto, ako su već kućice i ukrasi isti koji lani, gastro ponuda krije neke dobre novitete. Znači, bude vam u lepinji sarma. I zgodno je za jesti jer se ono ne zamažeš ni ništa i uglavnom svako ko proba većinom uzme još jedno. Red plesa, red pjesme, red sarmi i rakijice i na kraju smo dočekali Svetoga Nikolu. Umoran od puta, no sretan što je napokon među djecom svojim najdražim prijateljima. Je li bilo puno šiba ove godine? Ne, za razliku od lani na primjer ove godine je stvarno manje šiba. Znači da su djeca ipak bila dobra. Pozdrav djeco! Obilježavanjem dana Metalurškog fakulteta ujedno i 58. obljetnice studija metalurgije, još jednom se potvrdilo kako je Metalurški fakultet u Sisku mjesto stalnog unapređenja studiranja i stjecanja znanja iz područja metalurgije, metalnih materijala i zaštite okoliša. U ovih 58 godina naš fakultet je prošao brojne organizacijske reforme. Naravno, to znači i brojna zvanja. Do sada brojimo 763 akademska zvanja stečena u ovoj kući. Ove godine, tradicionalno na dan fakulteta, promovirano je 26 završenih studenata pred diplomskog i diplomskog studija metalurgija, a dodijeljene su i dekanove nagrade i pohvale studentima. I naravno to je nagrada za sav trud, znanje, entuzijazam koji su uložili u stjecanje ovih znanja, vještina i kompetencija. Podijelit ćemo 6 dekanovih nagrada i jednu pohvalu i to je opet još jedno priznanje da su doista fantastični. U početku je bilo malo teže, recimo prva godina, ali kasnije kad smo, ajmo reći, ušli u štos i kad smo se prilagodili uvjetima i načinu, znači, koje profesori traže, znači njihovim zahtjevima, onda je bilo lakše. Petrinjka Željka je završila preddiplomski studij industrijske ekologije na Metalurškom fakultetu,
a upisala je i dvogodišnji nastavak studija. Studiranje na sisačkoj metalurgiji u malim grupama i u obiteljskoj atmosferi ističe kao veliko olakšanje pri studiranju. Baš sam se stvarno privikla na takav način i da sam možda na nekom studentu, na nekom fakultetu gdje bi studenti bili samo broj, možda bi to bilo puno drugačije i možda bi prilagodba bila malo teža, ali ovdje je stvarno jako jednostavno i pristupačni su i profesori, kolege i svako ko recimo se dvomi bili upisao ovaj fakultet ili ne, preporučam, zato što ima i natjecanje u sportskim i znanstvenim dijelovima, ako je to nekog zanima, tako da to možda recimo na neki način može privući njih, ali opet ako ih zanima metalurgija ili ekologija, onda neće pogriješiti sa ovim fakultetom. Doista ih poznajemo, znamo i kad su nervozni i kad su sretni. I zapravo njegujemo taj, ajmo reći, osobni odnos, zato što na taj način pokušavamo potaknuti njihove osobne talente, da oni iskažu u stvari svoje nekakve ambicije, želje. I mislim da im to u stvari koristi u budućnosti, jer na taj način profiliramo i buduće zaposlenje. Ovi završeni studenti Metalurškog fakulteta traženi su kao obrazovani stručnjaci koji na posao u struci ne čekaju. Petnaesti međunarodno znanstveno stručni simpozij obradio je jednu od gorućih gradskih tema – gospodarenje otpadom. Stručnjaci i znanstvenici u području gospodarenja otpadom iz cijele regije ponudili su neke smjernice i rješenja za budućnost po pitanju ove važne teme za grad Zagreb, ali i cijelu Hrvatsku. Već 30 skoro godina sa ovakvih simpozija izlaze zaključci koji su u stvari smjernica politici i onima koji upravljaju kako da rade. Nekad nas poslušaju, nekad ne. Evo, nadamo se da će nas ovaj put s obzirom na aktualnost teme bolje čuti. Podsjetimo, Hrvatska je ulaskom u Europsku uniju preuzela obavezu da će do 2020. odvajati i reciklirati 50% otpada. Ministar Ćorić optimističan je u pogledu ostvarenja ovog poprilično ambicioznog cilja u narednih godinu dana, obzirom da se trenutno reciklira nešto manje od 30% otpada. Ja mislim da ćemo primarno odvajanje uspjeti postići, jer mislim građani žele primarno odvajati. Ako im date infrastrukturu u smislu kanti, kontejnera, to će se desiti. To mislim da nije upitan taj dio. Međutim, ono što je puno veći problem, kada to odvojeno prikupimo, mi to trebamo reciklirati. Međutim, mi za to nemamo infrastrukturu. Znači, nije opet, po ne znam koji put naglašavam, nije struka problem. Problem je u onima koji time upravljaju i donose odluke, smatra Anić Vučinić. Potvrdio je to i inozemni stručnjak, predsjednik Međunarodne organizacije za kruti otpad, koji kaže da je Hrvatska na jako dobrom putu da izgradi dobar sustav gospodarenja otpadom, s obzirom na prednosti razvoja industrije i tehnoloških postignuća koja danas postoje. Ali za to postići morate se fokusirati na jednu jednostavnu stvar. Trebate bolje upravljanje institucijama u gospodarenju otpadom. To će vam osigurati kvalitetnu iskoristivost novih tehnologija. Grad Zagreb trenutno reciklira 33% otpada, a kako bi postigli zacrtanih 50% do 2020. zamjenica zagrebačkog gradonačelnika Olivera Majić smatra kako se građani moraju senzibilizirati po pitanju odvajanja otpada. Grad Zagreb ima adekvatnu infrastrukturu, a ono što nam nedostaje, a što je upravo u tijeku izrada studijsko-projektne dokumentacije, to je Centar za gospodarenje otpadom. Centar za gospodarenje otpadom planira se graditi na Resniku, a kada će gradnja početi i kada će završiti, još se točno ne zna, ali čini se kako to neće biti u skoroj budućnosti. Predblagdansko vrijeme idealno je za uputiti malo pažnje najosjetljivijim skupinama društva, kojima je tijekom cijele godine potrebna neka vrsta pomoći, jer svi bi trebali imati blagdane ispunjene mirom i srećom. Na tom tragu je i župan Blaženko Boban, koji je krenuo od predblagdanske obilaske punom parom. Simbolično, upravo na Svetog Nikolu posjetio je dom za nezbrinutu djecu i mlade Maestral. Da, danas na Svetog Nikolu koristim priliku da svoj djeci na području naše županije, ali svoj djeci svijeta, uistinu želim čestitati njihova zaštitnika Svetog Nikolu. Koristim priliku da i svim pomorcima, svjetioničarima, svim ljudima koji štuju Svetoga Nikolu, neka je sretan i blagoslovljen današnji dan i neka sve nas, jer svi jesmo uistinu na putu, a on je zaštitnik i putovanja, neka nas prati.
Jedan od aktualnih problema u Hrvatskoj je pitanje udomiteljstva i posvajanja, kao i smještaja za mlade štićenike koji navrše 18 godina. Po tom pitanju Županija Splitsko-dalmatinska može se pohvaliti da vodi računa u skladu s mogućnostima, te je župan najavio i nove projekte. Moja prva posjeta prošle godine je bila upravo Maestralu. U toj prigodi smo jednom od takve djece dali jedan stan koji je u vlasništvu grada, odnosno Splitsko-dalmatinske županije. Drago mi je da u tom stanu danas obitava osobe, mlađe osobe koje više ne mogu biti temeljem zakonskih odredbi unutar samog doma i sad se nalaze u tom županijskom stanu. Jer zaista ni lokalna ni regionalna razina ne može priskrbiti toliko stambenih jedinica, ali u sinergiji lokalne zajednice, županije i nacionalne razine, prije svega što se tiče zakonskog okvira, možemo uistinu biti svi skupa Sveti Nikola toj djeci. Iz Maestrala poručuju kako su trenutni kapaciteti optimalni, a i zadovoljni su dosadašnjom suradnjom sa županijom. Pa trenutno imamo dovoljno kapaciteta, ali uvijek je dobrodošlo i dodatno. Naši mladi su uistinu jako sretni što žive u stanovima uz povremenu skrb naših odgajatelja, tako da evo i činimo im mladost bolju i pripremamo ih za izlazak iz skrbi. Župan je domu Maestra donirao 10.000 kuna, a obilazak je nastavio posjetom centrima Slava Raškaj i Jure Bonači. Općina Križ već 7. godinu za redom izdvaja novčana sredstva kako bi darivala one najmlađe u povodu Svetog Nikole. Veliki broj roditelja, zajedno sa svojim najmlađim članovima obitelji, okupio se kod načelnika, gdje su dobili prigodni poklon paket. Ove godine smo izdvojili ukupno preko 80.000 kuna za ukupno 50 djece. Dakle, ove godine prednjače dečke kao i prošle godine, odnosno egzaktno 33 dečka i 17 curica. I evo, vrijeme darivanja, predblagdansko vrijeme, Sveti Nikola nam je tu, prema tome nikad draže zvanje. Načelnik općine se osvrnuo kako je ove godine nešto manje beba. Prosjek je nešto, odnosno stupanje odnosno na prosjek, što ne znamo koji su uzroci, nije ni bitno, u svakom slučaju 50 djece, obično je to brojka između 60 i 70, ali u svakom slučaju, evo, nadamo se porastu za na godinu. Treba napomenuti kako općina Križ od samog početka rođenja beba pomaže njihovim roditeljima, a ne samo za vrijeme ovakvih darivanja. Tako je, uvijek u proračunu svake godine se izglasa i planira, dakle, i ta proračunska stavka, znači za prvo dijete 1500 kuna, za drugo 1700 i za svako treće, odnosno naredno, je 2000 kuna. Moram ovdje napomenuti da smo i ozbiljno razmišljali shodno jasnim mogućnostima da se te naknade povećaju, pa ćemo vidjeti dogledno dijete. To je na neki način, najmo reći, naš doprinos novorođenoj djeci, odnosno pomoć njihovim roditeljima. Načelnikov plan za ove bebe je da pronađu mjesto u novom vrtiću. Ja se doista radim, ozbiljno se radi na tome i evo, kao što planiramo u svim segmentima, tako planiramo i napraviti taj objekat i privršiti kraju predškolskog odgoja, kako bi sva djeca, dakle, bilo da se radi o jaslicama ili u ovim ostalim skupinama, imali adekvatno uvjete. Prigodni poklon paket namijenjen najmanjim stanovnicima općine Križ obradovao je i njihove roditelje. Vi ste mama male djevojčice, imenom? Franka. I koliko vam znači jedan ovakav ovaj poklon paket? Pa vrlo lijepo od općine da se brine i o najmanjim građanima. Naš ime Filip Kosak, dijete 5,5 mjeseci, evo 20.12. će imati 6 mjeseci. Veliki sam se rodio, tako da veliki sam i sada. Jako lijepo, nešto ovog što mislim da se svi sjete znači naših djece i ovog općina, znači da se sjeti i nas ovog što smo ono pridonijeli nešto u općinu jednog većeg člana, znači za svako dijete jako predivno nešto. Ostaje nada da će do sljedećeg Svetog Nikole biti još više darivanih beba i njihovih roditelja.